Recite vi, Božo, kako vama čini ležnjak? Da nije ležnjaka, ja bi bio stalno u toplicama. Kako? Ja bi stalno bio u toplicama. Da nije ležnjak, ne trebam toplice i sve funkcionira. Situacija se popravila 100%. Ovo je jača izjava nego mata. A šta doktor kaže? Ili on informiran, prijatelji valjda? Informiran i on je rekao, ako se osjećaš dobro, ja sam više zadovoljan nego što spi. Hvala Ja Bogu. sam trenutno na golfu tu, kod Tomislava ovdje. Ja mogu ovo iskoristiti da vide znanstvenici. Možeš li god hoćeš, jer je to istina. Istina. Hvala Bogu, evo, 19 godina se na tome radi i jedino liječnici nemaju razumijevanja. Eto, hvala lijepa. Ako jedan liječnik bude to nosio, onda će se uvjeriti da je to istina. Sad je već akademija medicinska prihvatila, sad je već, ali 19 godina ja nastojim da se istestira, niko ništa. Eto, Božo, hvala. Postaje jedan nikakav razlog. Eto, dok ste živi, imate zamjenu, kad treba novi. Sad ne treba, ovaj mi je još dobar. Ali ga nosite noću ili ono, kako? A nosim ga i noću i nosim ga po danu. Kako mi... Je li ga teško nositi? Nije, nemam nikakvih problema sa nošenjem, kao da ga nemam. Dobro, hvala lijepa. Molim lijepo.